Umirovljenici Dragici je pao tlak i zacrnilo joj se pred očima. Živi sama, ali ima SOS narukvicu koju ne skida s ruke. Ja se osjećam sad sigurno kao da mi je puna kuća. Bilo šta da mi se desi, pritisnem ovo dugme i odmah se jave tamo i pitaju šta treba. U Vukovarskom centru Halo za pomoć u sekundi stiže spas. Dobro, u redu. Ostanite tamo gdje jeste. Poslaćemo vam vašu susjedu. Ova ekipa na telefonima dežura sve dane u tjednu. Imaju 3 telefonske linije i za korisnike su uvijek dostupni. Njihov telefon poziva redom 1., 2., 3. broj. Mi se tada javljamo na telefon, pitamo, znamo odmah o kojoj osobi se radi, zato što nam to piše, sve osnovni podaci nam pišu na telefonu. Prosječna starost korisnika između 80 i 85 godina i radi se o vrlo teškom i zahtjevnom poslu. Pomažu starijim osobama koje žive same ili odvojene od obitelji i koje su nemoćne. Nas djelatnika ima 8 koji 24 sata dežuramo u call centru, tako da svaki poziv potencijalnog klijenta koji je u potrebi mi odmah odradimo. Studije su pokazale da ako se pomoć pruži u roku 1 sata, osoba ima veliku mogućnost za nastavak samostalnog i neovisnog življenja. Vukovar je 3. grad u zemlji koji provodi ovaj projekt, dok narukvicu koja život čuva nose u Europskoj uniji gotovo sve stare i bolesne osobe. Kao i prošle godine povećali smo broj korisnika na 35. Grad Vukovar sudjeluje i sufinancira ovaj projekt sa 21.000 kuna. Projekt je potpomogao i Vukovarski Lions klub, koji je dodijelio korisnicima besplatno na korištenje socijalni uređaj sa alarmom. To je jedan inovativni oblik skrbi, znači Lions organizacija, znači briga o osobama u potrebi. Znači mi smo taj projekt prepoznali u zemljama Europske unije i prenijeli smo ga ovdje u Vukovar i mi smo, mislim, 3. grad u Hrvatskoj koji ima ovakvi projekt i nadam se da će dogodine zaživiti i želimo ga proširiti na ostalo područje Vukovarsko-srijemske županije. SOS tipku za brzu pomoć u mjesec dana Vukovarci su stisnuli 200 puta. Call centar zvali su i oni bolesni i oni samo malo usamljeni.